Ovdje u ovom mjestu formirana je prva vojna jedinica na općini Magle. Jedinica je formirana 6. aprila 1992. godine da brani ovo mjesto Kopice, općinu Magle i državu Bosnu i Hercegovinu. Da se ne zaboravi 92-95. godina. Čovječe, zastani, sjeti se svih šehida, poginulih boraca, Kopica i svih boraca koji su dali svoje živote za našu slobodu i državu Bosnu i Hercegovinu. El Fatiha. Evo, kreći ćemo, dakle, iz centra Kopica, malog sela, malog mjesta, nadomak Novog Šehera. O Kopicama smo dosta toga čuli i zaista smo odlučili da vam u nastavcima ispričamo priču o ovom herojskom mjestu i herojskom gradu, sva mjesta herojskom selu. Oko Novog Šehera su, možemo slobodno tako i nazvati, herojska mjesta i mjesta koja su dali jako puno boraca. Iz kojeg je krenula odbrana Bosne i Hercegovine, odbrana Magla je odbrana naše države. Tako je. Naša domaćica prva u nizu cijeli. Evo, došli smo, dakle, na mjesto o kojem je Vahida govorila, s nama je naš domaćin. Hoćete se predstaviti, molim vas? Ja sam Ahmet Smajuković iz sela Kopica. Ahmet Smajuković iz sela Kopica. Da. Kažu da ste vi odgovorna osoba za otkupljivanje upravo ovih plodova koji rastu u Kopicama. Od popičastog voća, povrća, od popičastog voća do ostalog voća naše današnje posjete jeste s dijela ovoga što se nalazi u mojoj ruci trenutno. Imamo borovnicu, imamo kupinu, imamo malinu. Da. Sezona jednog prošla, sezona drugog dolazi. Počinje sad ponovo. Tako je. I u stvari vi ste, da kažem, vođa otkupne stanice ovdje u Kopicama. Da. Ja sam dobio čak informaciju da se otkupljuju šumske gljive, šumska jagoda, šumska borovnica. Šumska borovnica, u stvari to su onako neke stvari koje nam priroda bukvalno sama daje na pladnju. Naše je samo da ga pobere. Da ništa drugo. E sad, kakva je vaša uloga u cijeloj toj priči? Hajte nam, samo približite malo, recite nam koliko je zapravo narod ovdje zadovoljan tim otkupom, kako to funkcioniše, koje su količine, koje su količine i kakva je budućnost toga svega? Pa sad trenutno budućnost po ovim cijenama je solidna, dobra. Prije malo bilo nam slabije cijene, a više maline bilo. Sad imamo sve vrste maline, cijene su dobre, na vrijeme se plaća. Kojim danima otkupljujete? Kako to kod vas funkcioniše? Otkupna stanica je tu negdje blizu za vaše kuće? Da, ovdje odmah. Svaki drugi dan je berba i otkup. Znači ujutru se nabere, a otkup je popodne? Popodne i sve što se nabere, nema veze količina, sve se otkupljuje. I gdje vi to dalje plasirate? Dalje radimo sa firmom iz Visokog, Fruti Fungi, gazda Edin Zukan, pošteno plaća, ako je pošten da ga ispomenemo, tako je. Visočanin, ako je Visočanin pošten je, ne može drugačije nikako. Ali generalno u stvari to je dokaz kvaliteta, ujutro se bere, popodne se prevozi i dalje se pakuje, obrađuje ili šta se već radi, odnosno koja je namjena završeno, odnosno određenog voća. Pakuje se sve tu. Ali moram da spomenem upravo i te proizvode koje nam priroda sama daje. Ja vjerujem da je najviša otkupna cijena upravo šumske jagode i gljiva, jel? Jest. Vrganja. Salam alik, poštovanje, kako ste, jeste li nam dobro? Hajde da se predstavimo. Kako se zovete? Ja sam Rifat Handžić. Rifat Handžić. Ja. Jeste vi jedan od začetnika ove čete armije koja je krenula odavde? Komandir prve čete. Komandir prve čete. Jeste. Hvala Bogu, kako vas služi zdravlje? Zdravlje za 78. godini kada je alhamdulillah, Allah, dragom hvala. Mašala. Tako da... Mi smo krenuli od spomen ploče koja je napravljena dole u Kopicama, u centru Kopica i drago nam je da smo vas, Rifate, upoznali i da znamo da ste vi prvi komandir prve čete koja je krenula odavde iz Kopica. Hoćete se vi predstaviti? Ja sam Safet Jarčić i trenutni predsjednik mjesne zajednice Kopica. A trenutni predsjednik mjesne zajednice Kopica. Mi smo čuli da je u Kopicama ovdje zaista vrlo lijepo i da je narod ovdje vrlo vrijedan.
i da ste se vratili... I već imamo priliku da se Tako je, da ste se vratili u jednom velikom broju, što nam je drago. Vidimo da ovdje život se odvija vrlo lijepo. Tek smo uz početku šetanja kroz Kopice, ali vjerujem da će ovo biti zanimljivo putovanje. Šta biste nam vi kao predsjednik mjesne zajednice kratko rekli o Kopicama, čisto onako za sve one koji ne znaju šta su i gdje su Kopice, da se upoznaju? Pa vi ste skoro sve rekli, ali ima šta da kaže. Znači, Kopice su jedna od najudaljenijih mjesnih zajednica od općine Maglaj i kažu daleko od očiju, daleko od srca. Prethodni režim nije imao sluha kada je pitanje ova mjesna zajednica, infrastrukturno smo bili zaista najzaostalija mjesna zajednica, možda i u Bosni i Hercegovini. Što se ne bi reklo po trenutnom stanju? Trenutno nije tako sigurno, evo vidite kako je to trenutno stanje. Zadesio nas je rat ovdje i izbjegli smo na zeničko područje i 97. ili 8. godine, 97. na 8. desio se prvi povratak u Bosni i Hercegovini, masovni povratak u mjesnu zajednicu Kopice. Još jednu čast koju mjesna zajednica može da iznese u ovoj televiziji, jer slabo se to, malo se medijski i zna. U tom periodu 98. našu mjesnu zajednicu je posjetio Allah rahmetelje, predsjednik Alija Izetbegović. Prvi predsjednik Bosne i Hercegovine. Bosne i Hercegovine. Rahmetli Alija Izetbegović. I mislim da je to jedan lijep dio istorije ove mjesne zajednice. Sjećate se tog posjeta Rifetu? Je li bilo lijepo? Jesmo. Je li bilo srce veliko? Jeste. Šta kaže predsjednik kad je došao kod vas? Pa, iznio je niz stvari da mu je drago da je došao u jedno mjesto koje se prvo diglo za povratak. Da. Za obranu isto. Mi smo prva četra na Maglajskoj općini. Da. Što se tiče toga. To je golema, stvarno. I čast je bilo tadašnjeg predsjednika vidjeti ovdje i primiti. Tako. Mi smo upravo počeli priču sa par rečenica o hrabrosti ljudi ovdje i koliko su stvar srčani i nekako na kraju inatni u samom tom povratku i ustrajanju ka tome. Naravno, mi smo povratak kad se desio. Ljudi su živjeli jedno vrijeme pod najlonima, pa su vraćani odavde. Hrvatsko vijeće odbrane HVO je protjerao ponovo naše ljude. Pa sutra dan opet odu, pa pošaljimo žene, pa žene to provale im punktove i tako dalje. I da je to tako. Ja bih samo dodao još nešto. Znači, mi smo otprilike ovdje sklopili mozaik što se tiče ove mjesne zajednice. Imamo dovoljno, hvala Bogu, i uposlenih. Da napomenem da prije rata nismo imali ni jednog čovjeka na općini Maglaj uposlenih. Ni jednog čovjeka nismo. Iz Kopice, iz ove mjesne zajednice. Interesantno. I sad je to malo drugačije, sve se promijenila se i vlast i tako dalje. Hoću da kažem da smo u toku nam izgradnja društvenog doma za mjesnu zajednicu. Ja se nadam, kad bude, ako Bog da, ja se nadam, federalna vlada i kantonalna vlada je obećala i ove godine će to biti pokriveno i zatvoreno solarijom, da ćemo u narednoj godini se srestalo malo u ljepšim i prelijepim prostorijama. Zvaničnim prostorijama. Zvaničnim prostorijama gdje će naći mjesto sva udruženja koji ima ovdje vrijedni. Imamo 4-5 udruženja, ima mjesna zajednica i tako dalje. I mislim da ćemo na taj način, evo, ja ovom prilikom želim da se zahvalim ovim vladama koje su vlade SDA, ja to neću nigdje ne krijem, još čak promovišem da je to tako. Nismo dobili od drugih nikad ništa i što se tiče infrastrukture ostali bi na onom starom prijeratnom nivou. Evo, znači, samim će se zatvoriti. Treba nam samo malo sportskog i kulturnog prostora i dešavanja, a ovo će nam riješiti ovaj problem izgradnja doma. Ali da nije bilo naše armije i naših hrabrih vojnika i našeg komadanta prve čete, ne bismo mi sad sjedli ovdje, jel' tako? To je opet i ne bi se ponosili